没事啊，Možda muneš. Mola samo, samo malo. Malo samo. E, ako vamo ga muni u moj to ogodno. Gdje si malo to ogodno? Sine i svanje. Zdrave do Kirovski na sve. Vlaska su mi već možda da kažete u bučak i djelo ovoga vala. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Predsjednik, da se treba da presečete, jer je to naravno. Ovo je vaš dan.